Udobno se smjestite, zatvorite svoje oči i stavite fokus na svoj dah. Dišite duboko, lagano, polako. Udah i izdah mogu biti kroz nos ili udah na nos, izdah na usta. Ovo je meditacija zahvalnosti. Zahvalnost je poput ljubavi najviša vibracija. Promatrajte svoje disanje i polako svojim disanjem opuštajte svoje tijelo. Neka svaki novi udah bude potpuniji, sporiji, a svaki novi izdah duži. I neka svaki udah unese novu, svježu energiju u vaše tijelo, a svaki izdah otpusti staru energiju, napetost i stres. I neka vaše disanje miluje cijelo vaše tijelo. I dok imate fokus na svoj dah, svjesni ste toga da je zahvalnost umijeće koje se uči. I svjesni ste toga da svakodnevnim ponavljanjem zahvalnosti u naš život ulazi puno toga novoga na čemu možemo biti zahvalni. Zahvalite se na tome što vidite. Zahvalite se svojim očima što vide. Zahvalite se svojim ušima što čuju. Zahvalite se svom vratu što drži vašu glavu.
Zahvalite se svojoj kralježnici što drži vaše cijelo tijelo. Zahvalite se vašem srcu što svaki dan kuca za vas i što hrani sve vaše organe. Zahvalite se vašim plućima što vam omogućuju da dišete. Zahvalite se svojoj probavi koja radi za vas. Zahvalite se vašim rukama i nogama koje vas služe toliko godina. Zahvalite se hrani koju ste danas jeli. Zahvalite se vodi koju pijete. Zahvalite se što dišete. Zahvalite se na tome što ste živi i što ste dobili dragocjen dar života. I dogovorite se sada sa sobom da vam neće proći niti jedan dan bez zahvalnosti na tom dragocjenom daru života. I dogovorite se sa sobom da čim ujutro otvorite oči, možete biti zahvalni jer ste živi. Sada u svom miru i u svom vlastitom ritmu nastavite se zahvaljivati za sve što vam se čini važno u vašem životu.
sada ponovno, polako i nježno vratite pažnju na svoj dah. Promotrite kakav je svaki vaš udah i svaki vaš izdah. I dok promatrate svoj udah i izdah, osvijestite kako se sada osjećate. I u ovom trenutku zahvalite se sebi što ste odvojili vrijeme za meditaciju zahvalnosti i što ste odlučili svakodnevno prakticirati zahvalnost. Lagano i nježno pažnju sa svoga disanja usmjerite na svoje tijelo. Promotrite kako se osjećate u svome tijelu. I polako pomaknite prste na svojim stopalima, na dlanovima. Osjetite kontakt svoga tijela sa podlogom na kojom sjedite. Možete lagano pomaknuti svoje ruke, svoje noge, protrljati svoje dlanove i njima dotaknuti svoje lice. I kada ste spremni u svome ritmu, otvoriti svoje oči i vratiti se ovdje i sada na mjesto na kojem ste započeli ovu meditaciju zahvalnosti. Hvala.